Dobro jutro. U mreži prvog ovoga jutra govorimo o obrazovnoj reformi, o novim kurikulima, o novim udžbenicima. Ja sam Irena Grahovac, moji su gosti gospodin Radovan Fuchs, poseban savjetnik predsjednika vlade za provedbu obrazovne reforme. Dobro jutro. Dobro jutro. S nama je također i gospodin Marko Košiček, savjetnik ministrice znanosti i obrazovanja. Dobro jutro i vama. Dobro jutro. I također gospodin Miro Petric, direktor izdavačke kuće Alfa. Dobro jutro. Dobro jutro. Jučer posljednji kurikul, gospodine Fuchs, onaj iz povijesti upućen na donošenje Ministarstva znanosti, time je zaokružen zapravo ovaj proces. Kako ste vi zadovoljni sa ovim poslom? Što je sada dalje zapravo, koji je sada dalje postupak u cijeloj ovoj obrazovnoj reformi? Da, jučer su otišla zadnja dva kurikula. Neočekivano je tjelesni ostao kao jedan od onih koje je trebalo još dorađivati i time su svi kurikuli poslani u ministarstvo. To je veliki posao koji je zaista napravljen. Jako puno ljudi je radilo, mislim uvijek radi puno ljudi, jer trebate formirati te radne skupine stručnjaka koji svaki od tih kurikula zasebno rade. Dakle, preko 200 ljudi je bilo uključeno. Oni su svi bili birani onako kako je to procedura nalagala javnim pozivima. I dobar dio njih, dakle onih koji su već ranije upućeni, je objavljen, ministrica je proslijedila u Narodne novine i oni su objavljeni. Sad se čeka objava još ova zadnja dva, ako se ne varam. Onog časa kad su oni objavljeni u Narodnim novinama, de facto su spremni onda da se po njima počne postupati, da nakladnici mogu početi priređivati udžbenike i naravno da se nastavnici, odnosno nakladnici priređuju, a nastavnici se onda po njima mogu priređivati za izvođenje nastave. Zadovoljan sam zato što smo obavili taj posao. Ono s čim nisam zadovoljan, to je vremenski rok u kojem je to trebalo biti napravljeno, jer da je bilo još malo više vremena, svi ti kurikuli bi bili vjerojatno još bolji, još uređeniji i uvijek može bolje, naravno, ali mislim da je i već i ovako napravljen jedan značajan napredak. Ali evo, moramo reći, vas je zapravo premijer Andrej Plenković prije nepunih godinu dana imenovao za svog posebnog savjetnika za provedbu obrazovne reforme. Dakle, u manje od godinu dana je ovaj posao napravljen. Što se tiče, moramo biti svjesni, to su dakle sadržaji i programi po kojima djeca uče od iduće jeseni. Pogledajte, to je još manje od godinu dana, zato što nakon što sam ja bio imenovan, trebalo je konsolidirati i formirati ekspertnu radnu skupinu. Ekspertna radna skupina je morala onda napraviti objedinjeni metodološki pristup kako bi se svi ovi kurikuli koji su postojali u jednoj formi ranijoj, a nisu pratili svi jednoobrazni način materijala koji se u njima obrađuje i spominje, prvo su to trebali napraviti. Ono što vam je isto tako jasno, da kad imate veliki broj ljudi u jednoj nekoj radnoj skupini, trebate neko vrijeme dok se svi oni uhodaju, dok počnu funkcionirati, dok nađu modus na koji način će doći do zajedničkih stavova i konsenzusa, pa onda nakon toga morate formirati ove radne skupine koje trebaju to odraditi i u principu te radne skupine su one koje su tako brzo formirane uspjeli odraditi ovaj dio posla. Jer kod njih, oni su to napravili praktički u roku od 2 mjeseca, 3. Mislim, preslagivanje. Dakle, kad možemo, gospodine Košiček, očekivati objavu, odnosno prvo razmatranje, ali u ministarstvu još ovih preostalih, a zatim i objavu u Narodnim novinama? Mi smo ta dva dokumenta dobili jučer poslije podne, dakle sad je rano jutro, još nismo uspjeli pregledati o čemu se radi, ali zapravo će procedura biti ista kao za ovih 37 koji su do sada pristigli u ministarstvo. Dakle, kod onih dokumenata gdje nije bilo izdvojenih mišljenja, gdje je radna skupina se usuglasila, gdje je ekspertna radna skupina jednoglasno se usuglasila da je to kvalitetan dokument, oni prolaze neku tehničku provjeru, lekturu, korekturu i nakon toga se šalju na objavu u Narodne novine. Međutim, ako dobijemo dokumente, a po svemu sudeći ovi dokumenti jesu takvi, gdje mi imamo izdvojena mišljenja, svi članovi stručne radne skupine nisu suglasni da se radi o dokumentu koji je spreman za objavljivanje, ali niti svi članovi ekspertne radne skupine se slažu s tim, onda mi zapravo moramo razmotriti ta izdvojena mišljenja i tražiti još eventualno, ako je potrebno, dodatno stručno tumačenje, jer se ovdje radi o stručnom dokumentu. Dakle, i povijesni tjelesni odgovori zahtijevaju ove dodatne. Struka bi se trebala usuglasiti, a ne preglasavati.
Dobro, kada onda možemo očekivati? Evo kažem, moramo pregledati dokumente danas. Vjerujem da ćete uskoro dobiti informaciju o tome u ovom trenutku. Dobro, evo još prije nego ćemo nakladnike, što ste, gospodine Fuchs, samo htjeli dodati? Je li ima tu izdvojenih mišljenja povijest? Evo vidimo zapravo nekako se najviše o njoj Nema izdvojenih mišljenja što se tiče tjelesne kulture. To je nekakav dokument koji je proslijeđen ekspertnoj skupini kojeg nije ni potpisao niti član radne skupine. Dakle, ekspertna skupina to ne smatra nikakvim izdvojenim mišljenjem i zauzet će vrlo kategoričan stav oko toga. Što više, radna skupina koja je izrađivala taj dokument je izglasala jednoglasno prosljeđivanje prema ekspertnoj skupini. Dakle, tu ne postoji izdvojeno mišljenje. I po nama nema nikakve potrebe da se dokument proslijedi dalje. U povijesti imamo jedno izdvojeno mišljenje, međutim, ja se nadam da će ga ministarstvo procijeniti upravo onako kako smo ga u načelu u većini slučajeva procjenjivali na ekspertnoj skupini, iako je upravo zbog toga dokument nije jednoglasno izglasan na ekspertnoj skupini. Međutim, po meni, i to je takvo ekspertno mišljenje, odnosno izdvojeno mišljenje, pardon, je upitno. S jedne strane, zbog toga što ja osobno, moje osobno mišljenje je da je izdvojeno mišljenje onda nekog člana koji se u diskusijama ne slaže sa pojedinim elementima dokumenta i zauzima određeni stav i kaže ja se u ovom dijelu, recimo kao u, ajmo tako reći u hrvatskom, sa popisom literature ne slažem i dajem izdvojeno mišljenje. Ovdje se radi o mišljenju koje na jednom velikom broju stranica navodi da se apsolutno ne slaže sa takvim pristupom i takvim načinom dokumenta, takvim kurikulumom, i to je po meni nepotrebno, jer ako ja glasam protiv toga, onda glasam protiv cijelog dokumenta i nemam izdvojeno mišljenje. Međutim, reda radi, i zato što smo se rukovodili uvijek tako da sve dokumente koji dolaze na ERC, koji su proslijeđeni, ako ih je neko proslijedio iz radnih skupina kao svoje zasebno mišljenje, proslijedimo dalje u ministarstvu. Tako smo postupili i sada. Proslijedili smo kurikul povijesti zajedno sa tim izdvojenim mišljenjem, kojeg opet ja ponavljam, ja osobno ne smatram izdvojenim mišljenjem, nego potvrdom negacije svojeg glasanja da sam protiv. Dobro. Ja bih samo kratko. Izvolite. Naravno, ja nisam rekao da ćemo mi usvojiti niti odbaciti mišljenja, ali želimo uzeti vremena da pročitamo i dokumenti izdvojeno mišljenje, jer treba napomenuti da ministrica ne potpisuje kurikulum koji dobije, već ga donosi. Dakle, ministrica, odnosno ministarstvo, odgovara za taj dokument u konačnici i ako postoje određeni stručni prijepori, a mi nismo sami po sebi stručni za svaki od tih predmeta koje dobijemo, ministrica ima mogućnost zatražiti dodatno stručno pojašnjenje i na neki način razbistriti ta izdvojena mišljenja, probati shvatiti u čemu je problem i onda donijeti konačnu odluku o tome. Kako god, ostala su dva, dakle, predmeta, dva programa u kojima treba. Ali još nama je svima u interesu da odluku na jesen imamo i novi kurikulum tjelesne i zdravstvene kulture i povijesti. Na potezu su, gospodine Petric, nakladnici. Što, evo, vi možete reći kako, vi ste, Alfa je se dobro pripremila za prošlu jesen kada je krenula Škola za život. Jesu li sad ti rokovi prekratki? Kakva su vaše razmišljanja? Je li ima dovoljno vremena da se sve kvalitetno napravi? Koji su zapravo rokovi? Početak travnja praktički. Da. Na to pitanje mogu odgovoriti na dva načina. Kad bi nakladnici se rukovodili sa sadašnjim stanjem i objavom kurikula kad su objavljene u Narodnim novinama i da im je to prvo čitanje i da trebaju sljedećih 60 dana napraviti knjige, onda je to nemoguća misija. S obzirom da su kurikuli u nekim oblicima donešeni i više od godinu dana i da su zaživili u nekim dijelovima Škole za život i da smo mi kao nakladnici, a Alfa to mogu potvrditi, smo osluškivali želje i ideje ministarstva, onda smo se i tako i pripremali unaprijed. S obzirom da, meni su moji urednici rekli da mnogi kurikuli nisu pretrpili veliku promjenu. Evo, ne znam točno šta je sa povijesti, hrvatski jezik je dosta promijenjen, još neki drugi. Međutim, većina predmeta, većina predmetnih kurikula nije pretrpila veliku promjenu. Prema tome, na temelju
dobro učinjeno za školu za život. Mi ćemo samo to modificirati, uvažiti nove spoznaje, uvažiti nove promjene u kurikulu i bez većih problema možemo potvrditi, Alfa sigurno potvrđuje da će sve knjige biti na vrijeme. Što se tiče sadržaja, pogotovo ovih digitalnih, kakva je tu zapravo situacija? Evo, možete možda reći iz prakse ove škole za život, kakve su povratne informacije kod učitelja, kod učenika, koliko su zaživjele, poslije ćemo čuti gospodina Košićeka što je s opremljenošću škola, jel? Ministarstvo je uputilo nakladnicima jedan upit da damo podatke koje mi imamo vezano za korištenje digitalnih platformi ili digitalnih slojeva u udžbenicima i tako dalje. Kako mi koristimo jednu platformu koju smo sa europskim partnerom u dobrom dijelu razradili i u ovom evidencijskom, da tako kažem, dijelu, da možemo u svakom trenutku znati tko je na našoj platformi, što radi i kako radi, onda smo za ministarstvo jučer proslijedili podatke koje sad mogu, vrlo su znakoviti, koje sad mogu djelomično i reći. Ukupno u globalno u Hrvatskoj nešto više od 17.000 korisnika svakodnevno koristi tu platformu. Ali ono što je nama posebno interesantno, udžbenici koje je izradila Alfa, trenutno i negdje između 7.000 i 8.000 korisnika je stalno uključeno. A još interesantniji podatak je škola za život. Znači ove 44 škole osnovne, prvi razred, peti razred i sedmi STEM područje. Vrlo su interesantni podaci. U prvom razredu nešto manje od 1.500 korisnika stalno, negdje oko 2.000 u petom razredu i negdje oko 1.000 i nešto u sedmom razredu, ova tri predmeta. Sve skupa zbrojeno, to je oko 4.500. I ako znademo da je i učenika i učitelja negdje oko 10 ili prema 10, Marko zna bolje, 10.000, znači polovica otprilike, istu takvu polovicu su i birali naše knjige, što je za mene izvanredan podatak, vrlo optimističan podatak. Dakle, djeca, nastavnici skoro 100% koriste te digitalne sadržaje i digitalnu platformu. Od prvog razreda, evo, to je zapravo znakovit podatak. Od prvog, petog i sedmog, da. Evo, da čujemo, gospodine Košićek, da. Svoju evaluaciju zapravo, da, zamolili podaci smo ministarstva i nakladnike u onoj mjeri u kojoj žele i smiju podijeliti s nama ovakve neke informacije da nam pošalju kako bi njih uklopili u cijelu evaluaciju. Također smo razgovarali i sa teleoperaterima da nam oni daju informacije o prometu, jer teleoperateri su nam omogućili SIM karticu za tablete, s tim da oni imaju određenu količinu prometa koju su dali na korištenje, znači 2 GB mjesečno učenicima za slobodno istraživanje. Da li to završi u zabavi ili ne, toliko detaljno nećemo znati. Međutim, jedan dio tog prometa, odnosno serveri gdje se nalaze digitalni sadržaj, su nelimitirani. Dakle, nas zanima koliko su zapravo učenici na mjesečnoj bazi koristili digitalne sadržaje u smislu nekih megabajta, gigabajta prometa. Mi ne znamo koliko, u kojem razredu, koji udžbenik, to je nešto što ćemo dobiti od nakladnika, barem se nadamo. Ono što mi znamo je na razini korištenja sveukupno. Dakle, mi imamo MDM sustav nadzora tableta iz dva razloga. Jedan je zapravo zbog sigurnosti, kako bi stvarno mogli i filtrirati sadržaj i blokirati ono što smatramo da ne bi trebalo se nalaziti na tim tabletima. A s druge strane nam daje informaciju o tome koliko se tableta koristi. I naš sad izvještaj koji smo dobili od studenog do kraja siječnja kaže da se u prosjeku u više od 77%, u 77% škola svakodnevno koristi više od 80% tableta. Dakle, izrazito veliki broj, iznad 60%, čak 97% škola. Dobro, to su očito i putokazi za jesen, kako tako su se zapravo ono koristiti, u kojem obimu. Ono što je da. I što su učenici rekli da se s lakoćom koriste opremom, da ih to veseli i da zapravo koriste uređaje ne samo u školi, već i doma, također za učenje i rad na domaćoj zadaći. Gospodin Fuchs, zapravo nove metode poučavanja je ono što donosi ova obrazovna reforma, a svakako mora uvažiti
tehnološke novitete, tehnologija je promijenila život svih nas, pa da kako mora promijeniti i u školstvu? Naravno da je to logično da će se promijeniti u školstvu i evo konačna primjena ovih ovakvih digitalnih udžbenika je jedna od tih promjena. Školstvo se mijenja isto tako poprilično brzo. Ono što mislim da treba uvijek paziti da se one dobra, pozitivna iskustva iz nekog sustava nastave dalje, a sve ono što ne valja da se korigira. Međutim, te promjene u školstvu, bilo tehnološke, bilo u samim metodama poučavanja, trebaju jednako tako u prvom redu saživiti na onim mjestima gdje se educiraju novi učitelji, a to je u našim učiteljskim fakultetima, jer bez obzira na to što se mi svi skupa trudili, ali ja sigurno ne mogu i neću više ovladati nekakvim digitalnim alatima onako kao što to će ovladati ove mlađe generacije. Prema tome isto nam je stvari sa nastavnicima i učiteljima. Svi oni divno i krasno i predano rade. Međutim, gledajte, neko ko je 30 godina već radnog staža odradio u jednom sustavu poučavajući na jedan način, njemu je sigurno puno teže se preorijentirati na ovakove nove metode i tehnike i načine poučavanja. Zato, ja mislim, najveći naglasak u smislu novih metoda poučavanja i novog sustava treba staviti na učiteljske fakultete, one koje educiraju buduće učitelje. Sad se istodobno odvijaju edukacije, da kako to su puno, nisu to učiteljski fakulteti, ali sigurno pomažu učiteljima i profesorima da se pripreme za ovo što slijedi na jesen. Da se približe nove metode podučavanja, ali također i da ih se ohrabri da probaju eksperimentirati s tehnologijom. To je ono što zapravo mi jesmo pokušali u ovom eksperimentalnom programu, zapravo dati svima mogućnost, uređaj, dati svima pristup i potaknuti ih da se koriste opremom. Naravno da to neće ići preko noći, niti će svi koristiti u punom smislu riječi digitalnu nastavu, ako to možemo tako reći. Međutim, pa to zapravo nije ni cilj, to moramo jednom ponovno ponoviti, da tako kažem. Složim se s gospodinom Fuchsom da ovisi i o dobi, međutim, ovisi zapravo o karakteru. Neka europska istraživanja kažu da imamo i onih koji odbiju tehnologiju u mlađim generacijama, a imamo i onih koji su stari i vrlo rado će naučiti nešto novo i prigrliti. Tako da ta neka separacija po dobi je možda više predrasuda, iako ima tendencija da uglavnom mlađi više koriste tehnologiju jer su se s njom na neki način i razvijali. Međutim, ono što je važno napomenuti da korištenje digitalnih sadržaja u nastavi ne znači nužno da će svi imati tablet, pametne ploče i svi će biti umreženi. Kakva je opremljenost škola trenutačno? Napravili smo i tu analizu jer nam je ona potrebna za sad opremanje i zapravo frontalno uvođenje ne samo u 74 škole nego u sve škole u Republici Hrvatskoj. I zapravo osnovni preduvjet za neku digitalnu nastavu je neka vrsta računala, stolno ili prijenosno računalo i projektora. Dakle, već je to dovoljno da se ovi sadržaji koji su multimedijskog tipa, koji ne mogu egzistirati u tiskanom obliku, približe učenicima koji se zapravo mogu vezati i sa svojim pametnim telefonom u neke interaktivne elemente. Naša anketa je pokazala da 94% učenika u eksperimentalnom programu posjeduje vlastiti pametni telefon. Dakle, to je nešto što je postalo svakodnevica. Istraživanje koje smo proveli na svim školama, odnosno Carnet je proveo, nam je pokazalo zapravo da je 85% učionica u osnovnim i srednjim školama u Republici Hrvatskoj opremljeno sa projektorom. Dakle, imamo više od 15.000 učionica koji su već sad imaju te minimalne tehničke preduvjete za odvijanje digitalne slabe točke nastave, a njih 15% ima i koje pametnu ploču. Koje su te koje tamo zapravo gdje smo zaostaju? Malo zapeli, gdje ćemo zapravo i sad trebati malo više poraditi, su male područne škole kojih ima dosta, koji zapravo imaju male razrede, često kombinirane razrede, dakle radi se o razrednoj nastavi. One su nam nešto slabije pokrivene i opremom i pristupom internetu i zajedno sa i telekom operaterima nalazimo način da premostimo vrijeme koje će nam zapravo trebati da veliki projekt e-škola dođe do kraja i zapravo internetom pokrije sve škole u Republici Hrvatskoj, bilo da se radi o matičnim, bilo o područnim školama. Gospodine Petric, samo još oko rokova ovih zapravo. Nakladnici su sad
prema nakladnicima je sad otišao ovaj javni poziv, ali iz ministarstva prije neki dan. Što je zapravo sad, kakav je sad procedura? U kojem roku se moraju ti udžbenici pripremiti? Kada je, dakle, izbor od strane učitelja i tako? Samo još da to čujemo. Zakon je definirao da u roku od 60 dana mi moramo posle javnog poziva predati naše prijedloge udžbenika. To je, dakle, najdje početak travnja. Ministarstvo je sebi dalo lufta 90 dana da oni to ocjene. Ok, 58 dana, dobro, hvala. I onda će ostati još neki 15 dana, vjerojatno, i učiteljima da kažu, e, to je, to se meni sviđa. Dakle, sam zakon zapravo to je u prelaznoj odredbi za ovu godinu 60-60, zato što smo imali situaciju da se zakon malo prolongirao, dokumenti su se malo kasnije donijeli i tu smo gdje smo. Morat će se hvatati rokovi. Da, ideja je zapravo na jesen već imati novi poziv za onu sljedeću godinu 2021. gdje će se zapravo mijenjati polovina udžbenika, dakle za drugi i treći osnovne, šesti i sedmi i drugi i treći srednje. Dakle, cilj je da i nakladnici imaju 3-4 mjeseca za pripremu i mi imamo nešto više vremena za evaluaciju i da taj odabir na kraju ne padne u taj nesretni lipanj kada se i zaključuju ocjene, državna matura, sve kreće, nego da se zapravo cijeli proces završi. Da se ipak ima više vremena. Gospodine Fuchs, vratila bi se još na pojedine kurikule. Osim povijesti, dosta se o hrvatskom govorilo. Svima je važan. Svi bi da taj kurikul zaista bude ono kvalitetan, kao i svi drugi da kako. Ali evo, bilo je nekih već spornih napisa, neslužbenih informacija o popisu lektire. Medije evo, govore da se Hrvatsko društvo pisaca, Hrvatsko društvo književnika za djecu, da njima ne odgovara to što je taj popis zapravo izostavljen. Što je tu se, kakve su se tu vodile rasprave unutar radnih skupina? Pogledajte, radne skupine su vam radile potpuno samostalno. Nisu radile na sjednicama koje su održavane u okviru ekspertne radne skupine. Oni su, kao što sam rekao, dakle, konkretno u radnoj skupini za hrvatski jezik, smo imali 4 izdvojena mišljenja po različitim segmentima samog kurikula. To je ono kad kažem izdvojeno mišljenje. Jedno od toga je bilo što se tiče, dakle, neslaganje svih članova ekspertne skupine oko popisa literature koja bi trebala biti obavezna kao lektira. I tu je postojalo izdvojeno mišljenje. Naravno da je radna skupina u konačnici donijela jedan dokument i proslijedila ga i taj dokument je proslijeđen ministarstvu skupa sa ovim izdvojenim mišljenjem. Ministrica je sukladno svojim ovlastima poslala to na nekakvu super analizu. Mislim da je u tim nekakvim dijelovima bilo više institucija uključeno, ona će vjerojatno to i objaviti. Gdje i na kraju je donijela odluku da onaj popis kojeg je ERC ili ekspertna radna skupina proslijedila u ministarstvu, taj kurikulum, da se u segmentu popisa literature promijeni na osnovu nekog mišljenja kojeg je dobila. E sad, da li je ovaj popis ili ovaj popis bolji, teško je. Ja mislim da gotovo nikad nećemo postići da će se svi složiti oko popisa. Uvijek će nekome faliti neka knjiga, odnosno problematizirat će zašto je izdvojeno, zašto nije. Ali upravo zbog toga da se vidi da je to jedna dinamična rasprava i da je to jedan dinamični postupak, mi smo objavili sve kurikule pa ih javnost može komparirati, onaj inicijalni dokument na osnovu kojeg je radna skupina priređivala i usklađivala ga sa metodologijom. Dakle, taj kojeg je amenovao, ajmo to na neki način reći, ekspertna skupina proslijedila ministarstvu i onaj dokument koji je objavljen u Narodnim novinama. Sve je to dostupno, sve je to transparentno i sad mogu... Sve se može usporediti. Svi se mogu usporediti, a kažem, teško da ćemo postići konsenzus, pogotovo oko popisa lektire. Mislim, tu će svaki imati svoje argumente. To je ta situacija koju smo rekli, trebamo vidjeti je li povijest slična situacija. Dakle, vi kada dobijete dokument sa 4 izdvojena mišljenja gdje vam se zapravo pola radne skupine ne slaže s tim dokumentom, po različitim osnovama netko nam treba reći jesu li te ta neslaganja utemeljena, na koji način i dati nam savjet što prihvatiti. Pročitao sam jedan izraz u medijima da treba presjeći gordijski čvor. Je li to tako onda izgleda? Pa treba se odrediti kako će biti popis lektire i ostaviti na prosudbu nastavnicima. Informirano prije. Dakle, mi moramo znati što se presjeca i koji su razlozi. Neke stvari su izdvojena mišljenja koje možete reći pa dobro, to nije ključno.
ništa se neće dogoditi. Neka su možda malo zbiljniji, ali netko ko dobije, dakle, ne možemo očekivati od ministrice znanosti da je ona ekspert u svih 39 područja za koje smo dobili dokumente. Dakle, moramo imati mogućnost pitati stručnjake da nam kažu. A vezano za samo popis lektire, dosta se sad tu priča o njemu. Kada govorimo o obveznom popisu, on se zapravo nije radikalno mijenjao ni ove 3 godine koliko je bio i na 2 javne rasprave i na stručnoj raspravi. Ono o čemu se raspravlja je odnos što i koliko propisati, koliko toga učiniti obveznim, a koliko staviti na izbor učitelja. Dakle, dalje će se moći koristiti i suvremeni autori, i hrvatski, i iz svjetske literature, ali izbor ostavljen učiteljima. Gospodine Fuchs, moram vas pitati, kako je premijer Andrej Plenković zadovoljan sa ovim poslom koji je obavila ekspertna radna skupina? Ipak ste vi njegov savjetnik, od njega imenovani, komunicirate svakodnevno ovim temama, da čujemo. Nije ga još pitao. Pa ja mislim da je zadovoljan, naime, s obzirom da je to završilo onog dana kad je bio u posjetu grčki predsjednik, nismo se vidjeli, ali smo se čuli telefonom. Naravno, rekao je da je to jako dobro, čestitao je na obavljenom poslu, a sigurno ćemo još detaljno razgovarati, ja očekujem njegov poziv. Da, jasno. Danas, sutra. Što je vaša zadaća sad nakon ovoga? Da. Vi ostajete kao poseban savjetnik. Moja zadaća nakon ovoga. Ja se nadam da će se provesti postupak i stvar riješiti do kraja. Ja sam koordinator radne skupine zato što, kao što znate, nije se izabrao voditelj. Voditelj po strukturi se bira javnim natječajem i došlo je do problema oko izbora voditelja. I zbog toga da ne bi čitav postupak i proces kasnio u smislu izrade ovih dokumenata, onda je premijer imenovao mene kao koordinatora. Ja u tim svim skupa sastancima i radnih skupina i slično sazivam, koordiniram, vodim sastanke, ali ja ne glasam. Ja nisam formalno član ekspertne skupine. Ja se nadam da će, s obzirom da još ima jako puno posla oko toga, se taj dio isto tako riješiti, da neko preuzme vođenje po onome kako je to strategijom zacrtano, jer treba i ostali dio dokumenata sada doraditi i napraviti. Koji su to dokumenti? Pa gledajte, jako puno. Problem je u tome što je u jednom trenutku došlo do jednog, pa na neki način, stihijskog rada na svemu tome. Dakle, logika stvari u nekakvom obrazovanju, u izradi dokumenata po kojima se radi, bi trebala izgledati poput piramide. Prvo donesete gornji krovni dokument. To je, mi za sad imamo još jedan jedini važeći dokument, a to je hrvatski nacionalni okvirni kurikul. Međutim, u ovom je bilo predviđeno da bude okvir nacionalnog kurikuluma. Dakle, tog dokumenta nema, on je u draftov obliku napravljen. Ispod toga treba se razraditi čitav niz drugih dokumenata da bi se došlo u stvari do samih kurikularnih dokumenata. Kako da, u svakom nije slučaju bilo gornjega, onda se radilo paralelno, odnosno radili su se dokumenti paralelno. I sad zbog toga vam je nastala razlika u nekakvim metodološkim pristupima. E sad, treba tu piramidu treba poslagati do kraja. Prema tome, tu još uvijek ima ima posla da vi, i ako ostanete na ovom mjestu koordinatora ja i posebnog savjetnika, odradite još dosta toga. Nastavite raditi. Hvala vam lijepo. Dobro, evo, hvala vam na sudjelovanju u emisiji. Hvala vama, poštovani slušatelji i gledatelji.